drugo plasirana zadrugarka ana ćurčić na instagram profilu odlučila je da se oglasi i otkrije sve o njenom stanju kroz koje prolazi sada ana je imala potrebu da se obrati svima i poruči da stavlja tačku na priču vezanu za reality, te je progovorila i o odnosu sa acom bulićem kako su mnogi shvatili jer ga je nazvala promašanom ljubavi od izlaska iz zadruge pokušavam da svoj mali život sastavim Promašene ljubavi, promašeni prijatelji, promašeni potezi. Da mogu da vratim vreme, nikada ne bih ušla u zadrugu i nikada ne bih jurila ono zbog čega sam se izgubila. Ja nisam i nikada neću biti reality igrač. Ja sam samo običan čovek, krv i meso. Imala sam svoje greške, svoje propuste. Prenaglašena sam se radovala, tugovala i svađavala. Na tome vam se izvinjavam, nisam umela drugačije, to me sve koštalo i još uvijek plaćam cenu svojih pogrešnih poteza. Nisam ni u kontaktu ni sa kim koja je trenutno na sceni realitija i više nikada neću biti. Svojim učešćem naštetila sam samo sebi i svojoj porodici, napisala je Ana. Ovim putem želim da kažem da je za mene reality završen, neću ga igrati ni spolja ni unutra. Ono što se trenutno radi je osjećam kao da me svako jutro udari u ragan posle kog moram da se sastavljam iznova i iznova. Nikome nisam namenski nanela zlo, možda sam pogrešila, ali ne iz loše zle namere. Ljudi koji su moje učešće vidjeli s polja posle kojeg ni dan danas ne mogu da se oporavim, sigurna sam da nisu također imali lošu nameru. Nakon što je Ana ovo objavila na svom profilu, nešto kasnije Aca Bulić je uhvaćen sa svojim navenčanom suprugom Anđelom što su snimili paparaci domaćeg portala. Upravo to govori u prilog tome da Bulić nema ništa sa bivšom reality učesnicom.